Kolekciju slika i skulptura koju je Fray Jozo Vrdoljak, umirovljeni profesor Franjevačke klasične gimnazije u Visokom, darovao svom Livnu, skupljao je desetljećima. To je potpuno prirodno da ono što Franjevac stekne, stekne za matični samostan. Ja sam završio svoj aktivni život i sa mnom su došla djela. Fray Jozo je djela kupovao novcem koji je dobio od, kako je kazao, ferijanja, kada je za vrijeme vlastitog odmora zamjenjivao subraću na njihovim župama u Njemačkoj i Švicarskoj. Počasno mjesto u zbirci pripada predstavniku austrijskog Biedermajera iz 19. stoljeća. Ferdinand Georg Waldmüller, to je evo zbilja jedno od najznačajnijih dijela na toj izložbi, ali isto tako Vladimir Becić, Emanuel Vidović, Roman Petrović, Ismet Mujezinović i mnogo drugih mlađe generacije umjetnika iz Bosne i Hercegovine ili Hrvatske također. Dakle, zastupljeni su umjetnici različitih naraštaja, slikarskih poetika, anonimni likovni entuzijasti i ključni predstavnici modernog slikarstva s naših područja. Inače, kulturno-vjerski dani Naša Gorica traju do nedjelje 29. lipnja.